ništa, sluga režima i da ne očekuje ništa. I zato intimno sam očekivao da ću imati pravedan proces, jer vi se meni pratite ovaj proces. Ispitano 20 vrlo bitnih svjedoka, iščitano 20-30 vrlo bitnih svjedoka koji propustili nisu provedeni. Provedeno niz materijalnih dokumentacija, on sad prepisuje Horvatovićevu presu. I šta ćete vi sad? Ma ništa, nabijem ga na kurac, njega i ovaj sve. Jeste li spremni za remetinec? Odslužili ste, znači, dobili ste 7 godina. Ma ništa, riba, ma idemo mi dalje, ratovat će ovdje. Želećete sad? Pa nego šta? Jel očekujete da će možda zatražiti određivanje istražnog zatvora? Ma boli me džon. A što ako potvrdi, jeste li spremni ponovno u zatvor? Što? Ako Vrhovni sud potvrdi? To ne potvrdi. Ima pravde, Ustavni, Strasbur i tako dalje. Ali jel bi išli ponovno u Hrvatski zatvor? Ma ja neću više vidjeti dana zatvor. To je farsa, predstava za javnost. Predstava za režim, predstava za međunarodnu zajednicu i apsolutno da to ne opterećuje. Jel dalje stojite pri tome da je to... Politički montiran proces. Ovaj slugan će isto postati sutra predsjednik županijskog suda ili otići u visoki kazneni sud. Znači BiH. Pa gdje je Horvatović završio? 7 dana nakon što me osudio prvi puta je postao šef kaznenog odjela. Sad odjednom predsjednik visokog kaznenog suda. Pa mislio da smo mi Ne namjeravate napuštati Hrvatsku više, odlaziti u BiH ili nešto slično? Ja ću putovati kao slobodan građan. Osjećate ovo se slobodnim građanom? Osjećam se potpuno slobodnim građanom. Super. Ako treba ponovit ću vam još jedno. Može, hoćemo. Nabijem na onu stvar.